u proslavljenog strijelca koji se muči u pravom smislu riječi da pročita tekst. Peđa Kojović iz naše stranke postavi otvoreno pitanje. Kako ih nije stid da sebi u kantonalnoj vlasti u ovakvoj situaciji podižete plate? Kuknjava o praznim budžetima, nema novca za lijekove, nema novca za zapošljavanje, nema novca ni za šta, ali ima za podizanje plata. Kako je Kojović to izjavio, tako je krenula salva napada na njega u stilu nadrealista, vidi ih, imaju oni voz. Opravdanje za ovu sramnu činjenicu, između ostalih, dao je kantonalni ministra za financije Kozadra, koji kaže da je to inicijativa iz 2011. Hvala vam, ministre, u ime svih onih koji gladuju i koji nisu u stanju djecu u školu poslati sa obrokom. Hvala i vama i vašim kolegama u ime sve one bolesne djece za koje i dan danas ljudi, ovdašnji narod, puk, skuplja pare da bi se male bolesne glavice izliječile. Nevjerovatna situacija koja prelazi bukvalno sve granice morala. Može im se pored impotentne politike koju vodi Europa oličena u nekakvim visokim predstavnicima. I dok traje ovaj užas koji narod i dalje stoički trpi, čuo sam iz pouzdanih izvora da inženjer građevine, inače ministar saobraćaja u kantonu Sarajevo, gospodin Bubica, zajedno sa ekspertnim timom priprema plan koji će napokon riješiti Gordijev čvor zvani prevoz u Sarajevu. Naime, prema dobro upućenim izvorima, građani Sarajeva će ubrzo dobiti novu firmu koja će vršiti prevoz po ovoj kasabi. Neki ne baš povjerljivi izvori kažu da je visoki predstavnik Valentin Incko dao zeleno svjetlo tom planu ministra Bubice i da ćemo ubrzo dobiti autobuse, vidite ih, koji će bez štrajkova voziti narod napačeni. Autobusi izgledaju ovako, prema riječima resornog ministarstva, oni su posljednja riječ tehnike. Kakav narod, kakva vlast, takvi autobusi. Ako je tačno, ministre Bubice, hvala vam lijepa na rješenju koje ste nam ponudili. Vidim se da brinete i da ste upućeni u problematiku ovu u punom smislu te riječi. Nastavljamo dalje sa vijestima. Specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini Peter Sorensen svečano je danas otvorio 16. međunarodni sajam gospodarstva Mosar 2013. te tom prilikom izjavio da je Europska unija čvrsto opredijeljena podržati napredak Bosne i Hercegovine prema toj zajednici. Mostarski sajam održava se do 13. aprila na prostoru Slobodne zone Hercegovine. Bolja gospodarska saradnja u regiji, zajednički nastupi na drugim tržištima i definiranje zajedničkih stavova poruke su koje su sa otvaranjem Mostarskog sajma uputili premijer Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Znači, treba stvarati uvjete da gospodarstvenici se povezuju, uvezuju, rade poslove i donose nove vrijednosti. Srbijanski premijer Ivica Dačić ocijenio je da su ekonomska pitanja jedna od važnijih pitanja u zemljama ove regije. Komentirajući trenutnu saradnju u regiji, premijer Crne Gore Milo Đukanović kazao je kako se odnosi u regiji popravljaju, te se kroz regionalne inicijative uspostavlja viši nivo saradnje. Sve zemlje regije treba da budu u jednoj zajednici u kojoj će sve ideje i inovacije imati slobodan protok, a svi će moći zaraditi i obogatiti se, poručuje hrvatski premijer Zoran Milanović. Direktor Mostarskog sajma Delfina Bošnjak izrazila je zadovoljstvo što je Evropska unija partner ovogodišnjeg sajma. Na sajmu učestvuje 750 izlagača iz 35 zemalja svijeta. A vlada Srbije nije prihvatila principe ponuđene u Briselu jer nisu garantovali bezbjednost Srbima na Kosmetu i nisu bili sprovodivi. Vlada je zaključila da hitno treba nastaviti dijalog sa privremenim institucijama u Prištini uz posredovanje Evropske unije. Vlada Srbije jednoglasno je odlučila zatražiti žuran nastavak dijaloga s Prištinom uz posredovanje Evropske unije. Vlada Republike Srbije ne može da prihvati principe koji su usmeno predočeni njenom pregovaračkom timu, jer oni ne garantuju punu bezbednost, opstanak i zaštitu ljudskih prava pripadnika srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. O odluci srpskih vlasti izvijestili su i svjetski mediji. Politički predstavnici Srba sa sjevera Kosova danas su jednoglasno pružili podršku državnom vrhu Srbije, izrazivši očekivanje da će budući pregovori o pokrajini dati rezultate koji neće biti suprotni interesima ovdašnjih Srba i koji neće ugroziti državne interese. S druge strane, kosovski Albanci nisu iznenađeni odlukom vlade Srbije. Ovo nije ništa neočekivano, znali smo da će igrati ovu igru kako bi odgodili uspostavljanje sporazuma. Naši ljudi znaju da se sa Srbijom putem razgovora ništa ne može riješiti te postići dogovor.
Srbija vrlo dobro zna što se od njih traži i što nude EU i SAD. Oni neće ući u Evropsku uniju ukoliko odbiju ponudu, ali izgubit će i Kosovo. Ako nastave odbijati ponuđeno, to neće biti dobro ni za Srbiju ni za Kosovo. Brisel očekuje da im srpska vlada jasno stavi do znanja koja su njena očekivanja od nastavka dijaloga. Nije realno da Srbija potpiše rješenje koje je ponuđeno u Briselu. Nećemo potpisati ništa što će ići na štetu srpskih interesa, ali mi moramo postati normalna zemlja i našu zemlju dodatno otvoriti, rekao je danas prvi dopredsjednik srpske vlade Aleksandar Vučić. Filip Vujanović pobjednik je predsjedničkih izbora održanih u Crnoj Gori. Prema privremenim rezultatima izbora, kandidat Demokratske partije socijalista Vujanović dobio je 161.940 glasova ili 51,21%, a nezavisni kandidat Miodrag Lekić 154.590 glasova ili 48,79%. Privremeni rezultati utvrđeni su većinom glasova članova Državnog izbornog povjerenstva, kazao je predsjednik povjerenstva Ivan Kalezić novinarima. Dodao je da su sva općinska izborna povjerenstva predali zapisnike s izbornih mjesta. Što se nas tiče, vrlo smo raspoloženi da stvorimo sve uslove da se sve potrebne provjere izvrše i da se svi uvjerimo u regularnost izbornog procesa i u tačnost podataka koji su iznešeni. Ja sam u to naravno potpuno ubijeđen i ubijeđen sam jednako tako da će Crna Gora i nakon ovih izbora nastaviti da bude jedna stabilna i demokratska zajednica koja se dinamično približava svojim europskim ciljevima. Biračko pravo imalo je 511.405 stanovnika Crne Gore. Na izborima održanim u nedjelju ukupno je glasovalo 326.794 birača, dok su nevažeća bila 10.023 listića. A u nastavku pogledajte vijesti iz svijeta koje su obilježile današnji dan. Izraelski vojnici i palestinski pobunjenici razmijenili su vatru na granicama pojasa Gaze u utorak, priopćili su svjedoci i sigurnosni izvori. Pobunjenici su aktivirali eksplozivnu napravu, a izraelske snage su odgovorile žestokom paljbom. U sukobu nije bilo žrtava. Situacija duže sjeverne i istočne granice Gaze je nemirna nakon što su pobunjenici povezani s Al-Kaidom ispalili rakete na Izrael iz Gaze tijekom vikenda. Na iranski dan nuklearne energije predsjednik te države Mahmud Ahmadinejad otvorio je dva rudnika urana, ponosno rekavši kako je Iran nuklearna zemlja i da im to nitko neće moći oduzeti. Iran je prije desetak godina objavio otkriće tih rudnika u Sagandu, koji po zapadnim stručnjacima sadrže rudu slabe kvalitete. Sahrana baronese i bivše premijerke Velike Britanije Margaret Thatcher bit će objavljena u srijedu 17. travnja, priopćeno je iz Downing Streeta. Thatcher je umrla u ponedjeljak od posljedica moždanog udara, podsjetio je BBC. Sahrana uz vojne počasti bit će održana u londonskoj katedrali Svetog Pavla, a pogrebna povorka će krenuti od Westminstera. Čelična lady neće imati državnu sahranu. I za kraj ćemo vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje umjereno, u većem dijelu zemlje pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana povremeno sa kišom. Krajem dana ili u noći sa srijede na četvrtak više padavina u sjeveroistočnim područjima gdje je moguća i grmljavina. Jutarnja temperatura od 3 do 10, a dnevna od 12 do 20 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana povremeno sa slabom kišom. Jutarnja temperatura oko 4, a dnevna oko 16 stepeni. Stigli smo do kraja centralne informativne emisije televizije OBN. U nastavku slijedi sport. Hvala na pažnji i doviđenja.